Za početak, klub MOST-a smatra da je proračun grada Zagreba za 2023. godinu izuzetno rastrošan, velik, uz smanjenje svih konkretnih aktivnosti na terenu. Za početak, htio bih dati jednu kratku usporedbu sa proračunom prošle godine i osvrnuti se prvenstveno na pitanja koji se tiču mladih ljudi, koji se tiču obrazovanja, dječjih vrtića i sličnih drugih tema. Naime, u prošloj 2022. godini u proračunu gospodin Tomašević predvidio je izgradnju 4 nova dječja vrtića. To su redom dječji vrtić Kašina, dječji vrtić Odranski Obrež, dječji vrtić Ivane Brlić-Mažuranić i dječji vrtić Remetinec. U 2022. godini u kojoj je osobno najavio dovršetak sva 4 projekta, od njih 4 dovršeno je ravno 0. U 2023. godini u planu izgradnje novih gradskih vrtića ponovno se pojavljuje dječji vrtić Kašina, dječji vrtić Otanski Obrež, dok dva dječja vrtića Ivane Brlić-Mažuranić i Remetinec sada više nisu ni u planu za dovršetak 2023. nego se sada stavljaju u proces izrade projektne dokumentacije. Tome se dodaju eventualno još nekakva 3 nova vrtića u planu za 2023. godinu. Što to znači? Izvršenje proračuna 2022. po pitanju izgradnje dječjih vrtića je bilo izuzetno loše, a u novoj 2023. godini gradonačelnik Tomašević predviđa još manja sredstva za izgradnju novih vrtića u idućoj godini. Ja bih to kratko povezao sa najavama koje je gradonačelnik Tomašević imao vezano uz mjeru roditelj odgojitelj. Naime, gradonačelnik Tomašević je najavljivao da će se novac koji se uštedi na mjeri roditelj odgojitelj direktno usmjeriti ka drugim demografskim mjerama, pri čemu je prvenstveno naglašavao izgradnju dječjih vrtića u gradu Zagrebu. Izgradnja dječjih vrtića u idućoj godini, odnosno novac koji je za nju rezerviran, je smanjen za 8 milijuna eura u odnosu na 2022. godinu. S druge strane, ostvarene su enormne uštede na mjeri roditelj-odgojitelj i na smanjenju novčane pomoći na novorođenčad. Dakle, u 2023. godini, u odnosu na 2022. na mjeri roditelj-odgojitelj, na mjeri pomoći za novorođenčad i na izgradnji novih gradskih vrtića, gradonačelnik Tomašević je uštedio ukupnih 260 milijuna kuna u odnosu na 2022. godinu. Dakle, s jedne strane imamo rastući proračun, ponovno najveći proračun u povijesti grada Zagreba koji prelazi 16 milijardi kuna, s druge strane smanjuju se stavke za obrazovanje, odbijaju se naši amandmani za pomoćnike u nastavi, odbija nam se amandman za povećanje novčane pomoći za novorođenčad, smanjuju se stavke za izgradnje gradskih vrtića i konačno smanjuju se i konkretno asfalterski programi na terenu. Dakle, asfalterski program za iduću godinu manji je nego 2022. godine. Postavlja se pitanje, gdje odlazi gradski novac? Dakle, proračun grada Zagreba iz godine u godinu sve veći, a aktivnosti na terenu su sve manje. I pogotovo moramo ukazati na izuzetno veliki problem činjenice da se izdaci za obrazovanje ponovno smanjuju usprkos porastu prihoda grada Zagreba i rastu ukupne svote proračuna za 2023.